Veliko iznenađenje na američkom Super Bowlu. Philadelphia Eaglesi prvi put u povijesti osvojili su naslov i to protiv najboljih u povijesti hrvatskog trenera Bila Beličika i Toma Bradya, članova gubitničkih New England Patriotsa. Što su gledali milijuni ispred malih ekrana, uživo na stadionu čak 73.000 ljudi. Nakon utakmice na ulice Philadelphia izišlo je 100.000 ljudi, a slavlje se ubrzo pretvorilo u kaos i katastrofu. Na osiguranje Super Bowla potrošeno je vrtoglavih $3 milijuna, dok se za reklame iskeširalo $5 milijuna za 30 sekundi. Sve ove brojke rastu svake godine, jer Super Bowl je oduvijek događaj koji je puno više od samog sporta. Kako je izgledao ovogodišnji spektakl u priči Borisa Jovičića. Eaglesi slave svoj prvi povijesni Super Bowl na terenu, a navijači na ulicama Filadelfije u ekstazi koja je eskalirala preko svih granica. Prevrnuti auti, požari, troje uhićenih, razbijeni izlozi i sitne krađe. Navijači Eaglesa nisu mogli kontrolirati uzbuđenje. Naši navijači ovo čekaju jako dugo i zato sam oduševljen što ću moći Lombardijev trofej donijeti u Filadelfiju. Jedva čekam proslaviti s navijačima. Najluđoj sportskoj manifestaciji u Sjedinjenim Državama nisu odoljele ni zvijezde koje nose Filadelfiju u srcu. Veliki Kobe plesao je s kćerkicom, Sylvester Stallone rokijevski uzdignutih šaka, a Super Bowl ludilo zahvatilo je sportsku javnost na drugoj strani bare, pa su tako Messi i Ronaldo zaigrali američki nogomet. Jer u Super Bowlu doslovno sve se vrti oko navijača. Diljem SAD-a se tako pojelo više od 1,350 milijuna pilećih krilaca, što je jedino priznato jelo ako ste pravi navijač. Naravno, sve treba zaliti pivom, a brojke kažu da je svaki Amerikanac popio 3 litre. Vrtoglave su brojke i na samom stadionu. 30 sekundi reklame tako je koštalo $5 milijuna, a karta, prava sitnica, za vidjeti pobjedu Eaglesa izdvajalo se u prosjeku $5.700. Nikada ne možeš znati kako će biti na Super Bowlu. Mogu reći da sam imao leptiriće u trbuhu jer ne postoji ništa veće od ovog. A uz show ipak se nešto događalo i na terenu. Dinastija Patriotsa je srušena, a Brady kao najstariji igrač u povijesti Super Bowla nije uspio doći do svojeg rekordnog 6. prstena osvajača naslova. Ako želite biti svjetski prvaci, onda tako morate i igrati. Imali smo prilike, ali nismo kontrolirali utakmicu. Jednostavno nije bilo dovoljno. A kakav bi to Super Bowl bio da nema i Hrvata? Na poluvremenu je Maja Kereš zaplesala s Justinom Timberlakeom, a trener Patriotsa Bill Beličik, koji korijene vuče iz Draganića, na kraju utakmice nije imao razloga za slavlje. Razočaran sam, ali ponosan. Jednostavno smo bili prekratki, tako da je teško. Teško je na ovaj način završiti sjajnu sezonu, ali ovo je takva igra. Igra u kojoj je ove godine Filadelfija ispisala povijest. Kakvo se tek slavlje sprema kada se novi šampioni vrate u grad.